Jedan je čovjek spavao u svojoj kućici, kad usred noći iznenada njegovu sobu je ispunila svjetlost i ukazao mu se spasitelj. Gospodin mu reče da za njega ima posao koji treba obaviti i pokazao mu veliki kamen koji je stajao ispred kućice. Objasnio mu je što mora činiti, gurati kamen svom svojom snagom. Ovo je čovjek radio iz dana u dan. Mnogo se godina mučio u sunčeva izlaska do zalaska, njegove ruke uspravljene na hladnu, masivnu površinu, nepomično kamena gurale su svom snagom. Svake se večeri čovjek vraćao kući zabrinut i iscrpljen, osjećajući da je cijeli dan potrošio uzalud. Vidjevši da čovjek pokazuje znakove obeshrabrenja, đavao se odluči umiješati. Počeo ga je savjetovati, već predugo vremena guraš taj kamen i još se nije pomaknio. Zašto se mučiš radi ničega? I onako ga nikad nećeš pomaknuti. Tako je, uvjerivši čovjeka da je zadatak nemoguć i osuđen na propast, učinio da izgubi skoro svu srčanost i hrabrost. Pa zašto bih se toliko mučio oko ovoga, mislio je. Jednostavno ću uložiti nešto malo vremena i minimum truda i to će biti sasvim dovoljno. I tako je to namjeravao učiniti, no ipak je odlučio pomoliti se i iznijeti svoje muke Bogu. Gospodine, reče, dugo sam i naporno radio u tvojoj službi, ulažući svu moju snagu da obavim ono što si od mene zatražio. Pa ipak, nakon svega ovog vremena nisam pomaknuo kamen ni pola milimetra. U čemu griješim? Zašto ne uspijevam? Gospodin mu zažalivši se odgovori, prijatelju moj, kad sam tražio od tebe da mi služiš i ti si prihvatio, rekao sam ti da guraš onaj kamen svojom snagom što si i učinio. Nijednom nisam spomenuo da sam očekivao da ćeš ga pomaknuti. Tvoj zadatak je bio da guraš. I sada dolaziš k meni iscrpljen i istrošene snage, misleći da nisi uspio. No je li zaista tako? Pogledaj se, tvoje ruke su snažnije i mišićave, leđa nabijena i preplanula, koža na dlanovima je očvrsnula od stalnog pritiska, a noge su ti postale krupne i čvrste. I pored otpora, ti si mnogo porastao i tvoje mogućnosti su daleko veće nego ranije. Ipak, nisi pomaknuo kamen. Ali tvoj poziv je bio da budeš pokoran i guraš, da vježbaš svoju vjeru i povjerenje u moju mudrost, to si uspio. Ja ću sada, prijatelju moj, pomaknuti kamen. Ponekad, kad čujemo Božju riječ, želimo koristiti vlastiti um kako bi odgonetnili što on želi, a zapravo ono što Bog od nas traži je jednostavno poslušnost i povjerenje u njega. Na sve načine treba vježbati vjeru koja pomiče planine, ali ipak je uvijek Bog onaj koji zapravo to čini.